Dopinška kontrola je temeljni dio antidopinškog programa za promidžbu i zaštitu integriteta športa i zdravlja športaša. Testiranja se provode u skladu sa svjetskim antidopinškim kodeksom i međunarodnim standardima. Bok, ja sam dopinški kontrolor. Moja je glavna zadaća zaštita vaših prava tijekom dopinške kontrole koja se sastoji od 5 faza. Odabir športaša. Obavještavanje športaša. Uzimanje uzorka. Analiza uzorka. Rezultati analize. Na koji način možeš biti izabran za testiranje? Testiranje se može provoditi u 2 situacije, u natjecanju i izvan natjecanja. Odabir za testiranje u natjecanju može se izvršiti na više načina. Slučajnim odabirom, na temelju osvojenog mjesta, ciljano radi konkretnog razloga. Kod testiranja izvan natjecanja možeš biti testiran bilo kada, bilo gdje i bez prethodne najave. Ako se nalaziš u registriranoj grupi za testiranje, potrebno je uredno ispunjavati obrazac podaci o lokaciji. Možeš biti testiran kod kuće, na treningu, na bilo kojem drugom mjestu. Na koji način ćeš biti obaviješten? Postupak obavještavanja isti je za testiranja u natjecanju i izvan natjecanja. Ako si izabran za testiranje, pokazat ću ti svoju akreditaciju kao dokaz da sam ovlašten za provođenje testiranja. Također ću ti objasniti tvoja prava i odgovornosti tijekom dopinške kontrole i zatražiti da potpišeš formular. Odmah po obavještavanju moraš se javiti u dopinšku stanicu. Možeš zatražiti odgodu radi valjanog razloga kao što je sudjelovanje u ceremoniji dodjele medalja, obaveza sudjelovanja na konferenciji za tisak, potrebna medicinska terapija. Nakon obavještavanja, dopinški kontrolor ili pratitelj bit će stalno uz tebe sve do završetka postupka dopinške kontrole. Kakav je postupak uzimanja uzorka? Tijekom postupka imaš određena prava, kao što je pravo na pratitelja, kao i određene odgovornosti. Najprije ću zatražiti tvoju osobnu iskaznicu kako bih potvrdio tvoj identitet. Od tebe će se zatražiti da daš jedan ili više uzoraka urina i krvi. Kad budeš spreman za davanje uzorka, dopinški kontrolor istog spola kao i ti svjedočit će kod davanja uzorka sve dok se ne ispune svi uvjeti davanja uzorka. Tada će se od tebe zatražiti da razdijeliš uzorak urina u bočice A i B i da ih zapečatiš. Tijekom cijelog postupka ti si jedina osoba koja rukuje opremom za uzimanje uzorka, osim ako zatražiš pomoć. I na kraju, od tebe se traži da pregledaš i potpišeš formular za dopinšku kontrolu. Uzorci i primjerak formulara na kojem se ne otkriva tvoj identitet šalju se u WADA-in akreditirani laboratorij, dok ostali primjerci idu nadležnoj antidopinškoj agenciji. Jedan primjerak formulara dobivaš i ti. Kako se uzorci analiziraju? Kada uzorak A stigne u laboratoriju, otvara se i analizira. Uzorak B se sigurno pohranjuje. Kada uzorak A pokazuje nepovoljan analitički nalaz, analizira se uzorak B kako bi potvrdio rezultat. Kako se postupa s rezultatima? Laboratorij će o rezultatima analize uzoraka izvijestiti odgovornu antidopinšku organizaciju. Jedan primjerak se šalje u WADA-u da bi se osigurao integritet cijelog postupka. U slučaju nepovoljnog analitičkog nalaza imaš pravo zatražiti i biti prisutan pri analizi uzorka B, te imaš pravo na pravično saslušanje i pravo na žalbu. Zaključak? Dopinška kontrola u svim zemljama pomaže zaštititi pravo športaša da se natječu ravnopravno u istinskom duhu športa.